Jedriličarski klub Vega iz Pule tradicionalno početkom prosinca organizira na Valselinama regatu Sveti Nikola. Za hrvatske jedriličare ova je regata ujedno i izborna za iduću godinu za svjetska i europska prvenstva. Ove godine na pulsku regatu Sveti Nikola stiglo rekordnih 574 jedriličara sa 3 kontinenta. Srušen je rekordi broja nacija sa dosadašnjih 15 na 20. Ove godine po prvi su puta nastupili jedriličari iz SAD-a, Portugala i Australije. How do you feel here? What do you expect? Very cold and a lot of nice people. It's good. Are you first time in Croatia? Yes, first time in Pula. Are you satisfied? Yes, very. But very cold as well. Okay. Sail away. Kako se zove? Organizator ove tradicionalne regate koja se održava već po 28. put je jedriličarski klub Vega iz Pule. Sa mnom je predsjednik gospodin Vladimir Barbić. Pa recite nam koja je važnost ove regate za jedrenje u Puli i za vaš klub, a i općenito za jedrenje? Pa ova regata je postala, ja kažem, nezaobilazna točka u jedriličarskim krugovima cijele Europe, a vidimo ove godine po prvi puta imamo i jedriličare iz Australije i Amerike. Za neke nacije je to izborna regata, naravno za hrvatske jedriličare također, i jako smo ponosni što su svi prepoznali tu regatu kao dobro organiziranu, na dobroj mikrolokaciji, gdje u pravilu ima vjetra. Ova godina je valjda izuzetak koji potvrđuje pravilo i ove godine smo uspjeli oboriti rekord kako po broju jedriličara, tako i po broju nacija koje nastupaju. Imamo 574 jedriličara u 4 klase i imamo 20 nacija. Do sada je to bilo 15 nacija, ove godine, kao što sam već rekao, došli su iz Australije, Amerike, Portugala, Cipra i nakon 10 godina vratili su se jedriličari iz Finske. Koliko inače članova ima vaš klub i jeste li zadovoljni ovogodišnjim rezultatima? Pa, klub ima 30 jedriličara u tim najmanjim uzrastima, u Optimistu, Laser 47, Laser Radial. Ponosni smo na broj volontera koji se okupi, jer za organizirati jedno ovakvo natjecanje nisu dovoljni samo članovi kluba, nego prijatelji jedrenja iz Pule i šire. Ovu regatu odradi oko 80 volontera, bez čije pomoći to ne bi nikad uspjeli napraviti. Jedrilo se u klasama Optimist, Laser 47, Laser Radial i Laser Standard. Natjecanja su održana u pulskom akvatoriju ispred šetališta Lungomare Zlatnih stijena, s kojih su građani imali prilike vidjeti gotovo 600-tinjak bijelih jedara tijekom petka, subote i nedjelje. Ove godine u klasi Laser 47 prvi put imamo i evropsku i svjetsku prvakinju. Svjetska prvakinja Anja Almen iz Švicarske i evropska prvakinja Alessia Bartolini iz Italije jedre ovdje na regati, tako da naše djevojke u toj klasi imaju stvarno priliku jedrati sa najboljom mogućom konkurencijom. Također u klasi Laser Radial jedre djevojke iz Hrvatske i iz Italije koje su ove godine osvojile medalje u klasi Laser 47 također na natjecanjima, ali su zbog godina trebale sad preći u veću klasu Laser Radial. U klasi Optimist također imamo srebrnu sa europskog prvenstva djevojku iz Italije. Tako da stvarno možemo reći da u svim klasama najbolji iz Europe ili na svijetu jedre tu kod nas na regati. Od naših takmičara najviše se očekuje u klasi Optimist od Tristana Tola iz Vege, koji nakon 2 dana je na vodećoj poziciji. Do 12 godina očekuje se najviše od jedriličara iz Uljanika, Edija Jurmana, Luka Lorencina i Eme Grabar. Start natjecanja bio je svakoga dana u 10 sati, a na moru se ostajalo ovisno o vremenskim prilikama. Prvoga dana bilo je problema s vjetrom, drugoga dana održan je samo jedan plov, a najbolje uvjete jedriličari su imali trećega dana.
U klasi Optimist između 393 jedriličara najbolje se snašla europska viceprvakinja Liza Vučeti iz Italije, koja je nadmoćno pobjedila u svim plovovima. Posebne nagrade pripale su najmlađim natjecateljima ove regate, Uni Krivić iz Uljanik plovidbe i Davidu Nikoletiju iz Horizonta. Najbolji hrvatski jedriličar bio je Tristan Tol iz Vege, a najbolja jedriličarka Ema Grabar iz Uljanika, koja je ujedno i pobjednica u kategoriji djevojčica do 12 godina. U prilaznoj klasi Laser 4.7 na čelu flote završila jedriličarka Alenka Valenčić iz Izole, koja je iza sebe ostavila 101 jedriličara. Najbolji hrvatski jedriličari bili su Luka Fatović iz Jaht kluba Zagreb na 12. mjestu i Petra Marendić iz Splitskog Mornara na 14. mjestu, ujedno i treća djevojka. U klasi Laser Radial pobjednik je Grk Georgios Papadokos, dok je treći bio Matija Reljanović iz jedriličarskog kluba Croatia. U olimpijskoj klasi Laser Standard među 13 iskusnih jedriličara najbolje je bio Božidar Golubić iz Splitskog Mornara s pobjedama u svim plovovima. U Vegi su već počeli pripreme za 29. izdanje Svetog Nikole, na kojem se nadaju da će nastupiti 600 jedriličara.